Pozdravljam, pred vama su socijaldemokratkinje u ime kluba socijaldemokrata koji danas u saborsku proceduru pušta zakon o regulaciji logopedske djelatnosti. Pozvali smo vas na ovu tiskovnu sa pitanjem prve tri su bitne, jer upravo pod sloganom prve tri su bitne u Hrvatskoj, ali i u svijetu provodi se program rane intervencije. Upravo onaj program koji je najbitniji da bi djeci dali kvalitetnu osnovu za društvenu integraciju, za uspješno učenje i za integraciju u školu, u život. Što se događa sa te tri u Hrvatskoj? Nažalost, u Hrvatskoj već više od 10 godina Hrvatsko društvo logopeda vapi za regulacijom logopedske djelatnosti u skladu sa regulacijom kako je to na razini Europske unije, odnosno u ostalim zemljama Europske unije. Da ne bi bilo zabune, naše Hrvatsko logopedsko društvo staro je u kontinuitetu preko 30 godina. Upravo sljedeći tjedan, 21. prosinca, u Maloj dvorani Lisinski, oni obilježavaju svoju veliku obljetnicu. Ovim putem mi socijaldemokrati čestitamo i zapravo pod bor im donosimo ovaj prijedlog zakona. On je nastao u suradnji sa njima. Taj zakon pisali su kolegice i kolege logopedi. Preuzimali su legislativu Europske unije i zemalja članica Europske unije sa jednim jedinstvenim ciljem. Da se u Republici Hrvatskoj ova iznimno važna djelatnost stavi pod kontrolu. Da se formiranjem zakona formira i komora logopeda kako bi se osigurao kontrolirani pristup u radu sa svima onima kojima je to potrebno, a najčešće su to oni najranjiviji, djeca ili stradalnici koji su doživjeli neke tegobe i sa kojima treba iznova učiti i raditi. Kada pitamo zašto govorimo o adekvatnoj skrbi, pa upravo zato što ta rana intervencija prije svega znači ranu interakciju. A interakcija se događa kroz jezik i kroz govor. I ako nastane šum u toj interakciji ili ako se ona ne dogodi na vrijeme, onda smo propustili priliku učiniti i dati zapravo ono što je djeci potrebno da bi imali kvalitetan razvoj i to nikada više u njihovoj razvojnoj, kognitivnoj sposobnosti ne stižemo nadoknaditi niti jednim programom. Kada govorimo o radu logopeda, onda treba znati da je to rehabilitacijski rad, da je to stručan rad i da on zahtjeva vrlo visoke standarde. I zato je tužno da u Hrvatskoj logopedi se mogu školovati samo na dva sveučilišta. Na sveučilištu u Zagrebu i sveučilištu u Rijeci. Riječ je o vrlo teškom petogodišnjem studiju na koji se u Zagrebu godišnje prima samo 50 studenata. A istovremeno logopedi su najdeficitarnije zanimanje u Republici Hrvatskoj, nedostaje ih. I oni koji upisuju i završavaju tu djelatnost najčešće su smješteni u velikim gradskim središtima, u Zagrebu, Osijeku, Rijeci i Splitu, dok upravo za logopedskom djelatnošću naša ruralna Hrvatska vapi. Ta djeca i ti ljudi nemaju priliku doći na red kod logopeda i danas ne govorimo slučajno, baš danas, o potrebi puštanja u proceduru zakona o logopedskoj djelatnosti. Govorimo to nakon što smo jučer održali raspravu o zakonu o zdravstvenoj djelatnosti. Kako je to i na koji način povezano, reći će vam kolegica Katica Glamuzina, nakon koje ću ja još za kraj rezimirati našu današnju poruku. Hvala Ivana, pozdrav svima. Dakle, ono što želim posebno naglasiti, mi smo ovdje ispred kluba socijaldemokrati. Socijaldemokracija, briga za one članove našeg društva koji se nalaze zbog bilo kojeg razloga u nepovoljnijem položaju je u srži našeg djelovanja, u srži onoga što želimo napraviti, što želimo u ovom mandatu ostaviti iza sebe. Vrlo često na sjednicama kluba imamo kolege, jednog pogotovo, koji kontinuirano viče. Važno je da iza sebe ostavimo paket zakonskih prijedloga, prijedloga rješenja koja će biti od koristi našim najnezaštićenijim građanima. Puno o tome mislimo, zbog toga je i ovaj prijedlog zakona danas, zbog toga ga puštamo danas u proceduru, jer smo se u ovom trenutku fokusirali na njih. Djeca s posebnim potrebama, ona darovita kao i ona s teškoćama u razvoju,
nisu sustavno prepoznata od ove vlade, neću reći od države, ali od ove trenutno vlade, jer za njih nema kvalitetnih sustavnih rješenja. Prve tri su bitne, je važan naslov ove presice, jer tu radi se o prve tri godine života. Ako u nekim stvarima, kao što je potreba logopedskog rada s onima kojima je nužna, se ne reagira u prve tri godine života, kao što je kolegica rekla, to je kasnije iznimno teško nadoknaditi. Ovo je jedan od zakona koje ćemo vrlo teško razumjeti ukoliko ih vladajući odbiju, za neke razumijemo, neke koji su ideološki možda motivirani, ali ovo je nešto što će vrlo teško i ministri i premijer obrazložiti zašto ga ne prihvaćaju. Mislimo da za to argumenta nema, vjerujemo da će ga prihvatiti, a ako neće, baš me zanima na koji će način to objasniti. Zahvaljujem. Hrvatsko logopedsko društvo reagiralo je prema Ministarstvu zdravstva. U 10. godišnjoj su komunikaciji sa njima. Zadnje sastanke održali su i u veljači i u srpnju ove godine. Na zakon koji je jučer raspravljan u Hrvatskom saboru, u javnoj raspravi podnijeli su amandmane. Svi do jednog amandmani odbijeni su u javnoj raspravi sa argumentom primljeno na znanje. Primljeno na znanje od Vlade Republike Hrvatske da u Hrvatskoj, 27. članici Europske unije, logopedska djelatnost nije regulirana. Da je isto to Hrvatsko logopedsko društvo, cijenjeni član Europskog logopedskog društva, da već dva mandata hrvatski logopedi sjede u upravnom vijeću Europskog logopedskog društva, govori o njihovoj kvaliteti. O tome da su naši studenti i stručnjaci koji završavaju u Hrvatskoj, u Zagrebu i ponavljam u Rijeci, mogu se zaposliti u bilo kojoj zemlji Europske unije sa svojim znanjima, govori o tome koliko je jaka logopedska djelatnost. Postavljam pitanje u ime socijaldemokrata. Zašto vlada u kontinuitetu odbija riješiti ovo pitanje? Zašto za primjerice dentalnu medicinu ili neku drugu ima mjesta u posebnim zakonima, a za logopedsku djelatnost nema? Jučer se je razgovaralo o tome da logopedska djelatnost treba biti prisutna od primarne zdravstvene zaštite, da ona treba biti omogućena svima, a istovremeno na neki način i licemjerje vladajućih ne prihvaća konkretan prijedlog kojim bi se to riješilo. A bitno je da se to riješi radi sigurnosti svih korisnika koji moraju imati visoku razinu i standard zaštite i koji moraju imati visoku sigurnost i standard logopedskih usluga. I zato još jednom, danas, nakon jučerašnje rasprave o zakonu o medicinskoj zaštiti i neposredno prije prosvjeda koji će danas u 12 sati biti na Markovom trgu i koji ćemo, kao što smo već javno rekli, podržati, prosvjeda koji govori upravo o eroziji prava osoba sa invaliditetom i djece s teškoćama u razvoju, progovaramo o još jednom problemu. Ali ne samo da progovaramo, već nudimo rješenje. I pozivamo vladu, prihvatite i čujte, u Republici Hrvatskoj postoje skupine ljudi kojima je potrebno da logopedska djelatnost bude definirana zakonom i da komora učini sve pretpostavke da oni kojima je to potrebno mogu konzumirati visoko kvalitetnu stručnu pomoć logopeda za svoje potrebe. To je naša poruka vladajućima.